Testirat će stazu, testirat će sve ono što su vrijedni i marljivi dečki ovdje iz Ogulina svakako i djevojke priredile. Bojane, tebi zadatak pripao da mahanjem zastavice službeno i otvoriš utrku, a pričekat ćemo trenutak, dakle, da se gradonačelnik pripremi, da stavi na sebe onu potrebnu opremu, zaštitu. Nakon kacu, koliko godina gradonačelniče? Vjerujem da mu to već sve poznato. 5-6. Stoga će to ići i malo brže. Dakle, molim vas jedan veliki pljesak i za organizatora, ali isto tako i za gradonačelnika koji će se vratiti u svoje prošle dane i ponovno iskušati, pokazati svoje natjecateljske vještine. Ajmo Dimitrović. Evo, kaciga je na glavi, kamerica je tu, pa ćemo moći i pogledati kako to je unutar samog automobila. Dakle, auto Jaketić je auto koji će koristiti gradonačelnik prilikom svoje vožnje. Pojasi se stežu, dakle, još malo pa ćemo ga vidjeti i kako starta. A nakon toga, poštovana publiko, dakle, stotinjak vozača i vozačica danas ovdje u Ogulinu. Oni nam dolaze iz Hrvatske, Slovenije i Austrije. Vrlo su brzi, bit će vrlo napeto jer svi pritišu gas s obzirom da trenutno prvih pet plasiranih dijeli tek 1 do 2 boda. Dakle,